izjavi jednu zamolbu za vas, ako je moguće. Molim vas da na uši stavite slušalice kako bismo mogli ovaj današnji sastanak odraditi što bolje. Hvala. Dakle, što ćemo raditi danas? Vidite da ispred sebe imam jedan mikrofon i sad kad ste stavili slušalice me čujete puno bolje, jel tako? Čujete me puno bolje, odlično. Dakle, ovaj mikrofon služi da poveže mene i vas kako biste se vi opustili što je više moguće. U redu. Okay. Današnji sastanak bazira se na bojama. Dakle, ja ću vam pokazivati različite boje, a vi ćete mi onda pričati kako vas te boje čine, to jest kako se osjećate dok gledate te boje. Može? Može. Danas sam za naš sastanak posebno donijela jednu paletu boja. Koja se zove Color Fusion, fuzija boja. Riječ je o paleti koja u sebi ima dugine boje, kao što možete vidjeti ovdje dolje. Recite mi, volite li boje? Ok. Koja vam je najdraža boja? Možete li mi reći koja nijansa točno? Odlično. Super. Dakle, vi znate da boje imaju učinak na ljude. Recimo, mislim da svi znamo da crvena boja izaziva, ajmo reći, daje energiju ljudima, budi osjetila, nikako nije smirujuća. Dok je recimo plava i zelena boja suprotnog efekta, one vrlo smiruju ljude. Međutim, imamo cijeli spektar za proći
sunce, ljeto, more, kupanje. Ok, odlično. Zapravo ću držati otvorenu penkalu, nema smisla da stalno otvaram i zatvaram, još će mi se pokvariti penkala. Sljedeća nijansa koju imamo jeste meni osobno vrlo draga. Evo je, vidite. Dakle, vidite li nijansu? Plava boja, tako je. Međutim, jedna vrlo, vrlo nježno plava, rekli bismo čak baby blue. Kako vam se ona sviđa? Ok. Dakle, imamo slične ukuse. Baš lijepo. Idemo dalje. Sljedeća nijansa nam je ova. Jedna prekrasna plava. Nije baby blue, nego je više onako malo zakasitija nijansa. Što mislite o njoj? Na šta vas ona podsjeća? Rekli ste da vas ova podsjeća na nebo, a ova na more, valovi. Je li vam ugodan osjećaj gledati ovu boju ili nije? Da li vas opušta ili ne? Ok. Idemo dalje. Sljedeća nijansa je ova. Sad imamo jednu ciklama ružičastu boju. Kao što možete vidjeti, vrlo, vrlo jaka, vrlo bogata, vrlo onako potentna boja. Da li vam se ona sviđa? Kad gledate u nju, na što vas podsjeti? Kako perete cvijeće mami? To je jako lijepo. Ok. Izvrsno. Naša sljedeća nijansa jeste ova. Riječ je o koraljno-crvenoj boji. Koraljno-crvena boja. Dakle, razlika između ružičaste i crvene je vrlo, vrlo očita. Možete li mi reći kako vam se ova boja čini? Da li vas čini da vam je neugodno?
Znači miriše vam na proljeće. Divno. Ok. Idemo sada na ovu nijansu. Ne znam koliko vidite. Tu je. Dakle, ovo je jedna narančasta nijansa koja ima u sebi reflektirajuće čestice. Vrlo je jaka, vrlo je potentna, onako čak malo izgleda zlatno. Kako vam se sviđa? Na što vas podsjeća? Na sumrak i na koktele na plaži. Odlično. Znači sviđa vam se sumrak. Ok. Odlično. Idemo dalje. Sljedeća boja je ova. Kako vam se sviđa ova boja? Opet je riječ o plavoj, međutim drugačije od ove baby plave, zagasito plave. Ovo je jedna sjajna plava boja, vrlo vibrantna boja, vrlo mladolika boja, boja nekakvih, ne znam, očekivanja. Ok. Miriše vam na ljetne večeri u Zagrebu. Wow. Klupice na Krešimircu. Ok. Kako ono ide? Šećem Zrinjevcem, dotiče me more ili tako nešto. Na to je mene podsjetio sad vaš dojam. Idemo dalje. Imamo jednu vrlo jaku nijansu, ljubičastu. Na što vas podsjeća ljubičasta boja? U redu, ne volite ljubičastu? Ne. Zašto? Ok, zapisat ću. Dakle, ova jarko ljubičasta vas ne privlači uopće. U redu. Ćemo nastaviti. Sada imamo ovu plavu. Kao što vidite, gotovo je nekako plavo-sivkasta boja. Boja olujnog mora, boja olujnog neba. Ona vam se sviđa. Podsjeća vas na oluje u Dalmaciji i nemirno more. Ok, oluje u Dalmaciji. Zanimljivo. Ok. Sljedeća boja je ova. Kako vam se sviđa ova boja? Ovo je jedna boja vrlo slična i ružičastoj i ljubičastoj, nešto između. Nije vrlo intenzivna, vrlo je onako zagasita. Nije jarka boja. Kako vam se ona sviđa?
sjećanja ili malo manje.